Poštovani gledatelji, dobar dan, dobrodošli u još jedan intervju tjedna. Ovoga puta naš gost je gospodin Davor Boljkovac, načelnik policijske postaje Karlovac. Dobrodošli. Hvala. Evo, počela je školska godina, samim time znači dolazi do malih komplikacija u prometu jer imamo eto i prvašiće, oni još ne znaju u biti kako se treba ponašati u prometu, doduše ne zna ni neko od nas starijih kako se treba ponašati u prometu, ali ovoga, koje su ono glavne smjernice, znači policija već godinama provodi akciju Poštujte naše znakove, taj prvi mjesec školske godine, znači rujan, od kad to je, koji je cilj te akcije? Pa evo, znači što se tiče preventivne akcije Poštujte naše znakove, policija to provodi već dugi niz unatrag 10 godina, tako da nama to nije ništa strano. Svake godine nadopunjujemo sa nečim novim iskustvima koje smo stekli na osnovu prethodnih godina. Ove godine, znači, u prvim mjesecu, odnosno prvim danima mjeseca rujna, nije to naš početak. Naš početak je počeo davno prije. Znači, u pripremi same akcije smo već tijekom ljetnih mjeseci obilazili zone škola, upućivali dopise, odnosno utjecali na tvrtke koje gospodare prometnicom da na izmjenu prometne signalizacije i svega ostalog, u biti da dočekamo spremni, znači naš početak školske godine i pojavu većeg broja učenika. Evo, važno za napomenuti, ove godine na području grada Karlovca sa pripadajućim općinom Draganić i Lasinje upisano je ukupno 501 đak prvak, tako da imamo o kome brinuti. Jasno i o svim ostalima. Evo, spomenuli ste ovaj dio da već kreće se u ljeti ovoga sa, ajmo reći, nekakvim nadzorom, pa onda ovo zapravo je samo operativa što se događa taj rujan. Ovoga, koji su možda najgori punktovi u gradu, ono što se tiče tog prometa? Policijski službenici će, znači, boraviti u zonama svih škola na području grada Karlovca. Naglasak je na periferne dijelove, znači što se tiče osnovne škole Švarča u Bašinkovoj cesti, gdje praktički ona izloženje, odnosno ravni potez, omogućuje razvijanje većih brzina i unatoč poboljšanju prometne signalizacije i postavljanju dodatnih prometnih znakova i svjetlećih i nekakvih zvučnih traka, gdje dodatno upozoravaju vozače na ilazak na takva mjesta gdje se očekuje prelazak djece i ostalih sudionika u prometu u većem broju. Jasno, ne smijemo zanemariti i osnovnu školu Dubovac glavnu i Dubovac 2 područni dio škole. Velim, u tim dijelovima ćemo biti posebno fokusirani i jasno i boraviti i duže nego što bi trebalo na takvim područjima kako bi stanje sigurnosti bilo na što većoj razini. Jasno, u tom svemu ne smijemo zaboraviti osnovnu školu Turanj koja nam je praktički, osnovna škola nam je uz glavnu prometnicu, državnu cestu broj 1, gdje svakog dana bilježimo porast prometa, tako da nam je bez obzira na postojeće prometna svjetla koja su i dodatno pospješenje signalizacije od, nažalost, tragičnog događaja koji se zbio u naselju Turanj, da takvih događaja više ne bude. Evo, poduzimamo i dodatne mjere više nego što bi možda u određenim slučajima i trebalo poduzeti. A je li ovoga se promijenilo išta na bolje od kad su se digli na noge Turančani i ono, zatražili pomoć biti i od grada i od policije, od cesta i od... Velim, u rješavanju problema građana prigradskog naselja Turanj sudjeluje cijeli niz, znači pratiti od našeg ministarstva, Ministarstva pomorstva, prometa i veza i svih ostalih dionika koji su uključeni u taj dio. One akcijske mjere koje su hitne, akcijske mjere koje su dogovorene u onom dijelu u razgovoru sa predstavnicima gradske četvrti su zadovoljene. Znači, išlo se i na poboljšanje rasvjete na samom pješačkim prelazima, na odvajanje dijela nogostupa, postavljanje dodatnih stupića, odnosno smanjenje brzine kretanja, postavljanjem naše stacionarne kamere za nadzor brzine kretanja u zoni škola i svega ostalog, taj prvi moment je zadovoljen. Međutim, to nije one krajnje rješenje. Krajnje rješenje je izgradnja obilaznice na koje građani prigradskog naselja Turanj ustraju i na koje su dobili obećanje za početak gradnje.
za početak gradnje. Kakva je situacija ovoga? Znamo da je sa ovom godinom krenuo, odnosno postroženi zakon o sigurnosti prometa na cestama. Kakva je statistika za sada? Što pokazuje? Ima li tu nekih ovoga promjena na bolje? Pa evo, s obzirom da je primarna zadaća tijekom ljetnih mjeseci prometne policije bila osiguranje normalne protočnosti prometa što se tiče turističke sezone i samog na glavnim pravcima, to je državna cesta broj 1 i da tako kažemo i autocesta A1 kroz naše područje. U ovom dijelu brinuli smo se i o samim prekršiteljima prometnih propisa. Sa 1.8.2019. godine na snagu je stupio zakon o izmjenama i dopunama zakona o sigurnosti prometa na cestama. U tom zakonu nije ništa novo rečeno, nego je staviti naglasak na pojedine prekršaje koje su oni glavni uzročnici prometnih nesreća, to su prije svega brzina, alkohol, nekorištenje sigurnosnog pojasa i jasna distrakcija uporaba različitih tehničkih sredstava za vrijeme vožnje na nepropisan način. Važno je napomenuti da je zakon izmjena i dopuna Zakona o sigurnosti prometa na cestama znatno postrožio novčane kazne za ove vrste prekršaja i usput i neke druge prekršaje za koje se smatra da su osnovni čimbenici. Jasno da je to djelovalo i po statističkim podacima govore na same vozače, međutim iznimke uvijek imate i bilježimo znači, u ovom dijelu, evo samo za napomenu i ilustraciju, recimo vožnja pod utjecajem alkohola po odredbama prijašnjeg važećeg zakona iznad 1,5 gram kroz krilog alkohola bila je novčana kazna, mogla se propisati od 5 do 15.000 kuna ili 60 dana zatvora. Sad je ta ista kazna od 10 do 20.000 kuna i jasno do 60 dana zatvora. Evo, vidjeli smo ovoga, odnosno svakodnevno dobivamo obavijesti iz policijske uprave, uprave Karlovačke. Znači svako malo netko završi ono u zatvoru. Uglavnom je to, odnosno najveći problem je vama, policajcima, sa recidivistima, znači onim ponavljačima prekršaja koji su to već napravili. Jel ima takvih ono, sad, mislim, od oka onako, ne treba sad... Ima, ne možemo znači reći da nema, ima takvi, odnosno prekršitelji prometnih propisa u recidivu bilježimo svaki dan. Nedavno smo imali slučaj znači čovjeka počinjenja, odnosno njegovo počinjenje prekršaja peti put, gdje se u takvim slučajima policija pribjegava onom krajnjem sredstvu, a to je uhićenje osobe i dovođenje pred prekršajnog sudca, odnosno na općinski sud, gdje mu je u ovom slučaju, način konkretno slučaj, izrekao kaznu zatvora 43 dana, bezuvjetno, na kraju krajeva plus novčanu kaznu 11.000 kuna za ostale utvrđene prekršaje. O takvim, mislim, ono, to nam je osnovni problem, odnosno u odvijanju prometa, odnosno u sigurnosti prometa, recidivisti. I na njih će biti naglasak stavljen i u buduće. Sa subote, prošli tjedan, sa subote na nedjelju proveli smo isto tako preventivnu represivnu akciju nadzor alkoholiziranosti vozača u prometu, gdje je 10 vozača na našem području isključeno iz prometa i gdje su im privremeno oduzete vozačke dozvole, bilo da se radi o 12 ili 24 sata, jasno uz onaj dio, znači konsekvence za sankcije koje slijede, ovisno o utvrđenoj koncentraciji alkohola, međutim od tih 10 vozača nije bilo zabilježenih recidivista. Dakle, alkohola imamo, svjesni smo i mi toga, zato i provodimo kroz svaki mjesec, bilo 2 do 3 preventivno represivne akcije. Jasno, takav nadzor se pribjegava i u redovnom nadzoru prometa. Evo, uskoro nam se bliži i 26. rujan, znači dan bez poginulih u prometu. Ako se ne varam, prošle godine na taj dan na području ovom Karlovačkom nije bilo poginulih u prometu. Međutim, kakva nam je ova godina od kad je krenula? Što se tiče ove godine, statistički bilježimo pad broja prometnih nesreća. Prošle godine za vremenski period od 8 mjeseci zabilježili smo 364 prometne nesreće. Ove godine ta brojka je 306. Međutim, bilježimo i pad u nastradalim osobama, bilo da se radi o teško tjelesno ozlijeđenim osobama ili lako tjelesno ozlijeđenim osobama. Međutim, ono što nas
posebno zabrinjava je broj poginulih osoba. U prvih 8 mjeseci prošle godine na karlovačkom području, odnosno području ingerenciji postaje prometne policije Karlovac, u 8 mjeseci zabilježeno je 2 poginule osobe, dok je ove godine ta brojka 5. Dakle, znatno veća, duplo veća i onaj dio. Nekakav prosjek na, odnosno statistički podaci govore, znači da smo u padu u Republici Hrvatskoj, da je u padu i broj prometnih nesreća za nekakve 2500 prometnih nesreća i broj poginulih osoba. Prošle godine smo negdje u globalno na razini Republike Hrvatske bili ovo vrijeme na brojci od 206, sada je taj broj 196. Ali uglavnom ide se sve prema onom, ako se ne varam, 2021. Znači... Tako je. Broj poginulih, znači cilj desetogodišnjeg, odnosno program nacionalnog za sigurnost cestovnog prometa je da ne bude broj poginulih osoba na 105 osoba na 100.000 stanovnika. Dakle, to bi značilo da Karlovac, odnosno Karlovaca okolicom županije ima nekakvih 120 i nešto tisuća stanovnika, naš broj ne bi smio biti veći od 6 do 7 poginulih osoba na području cijele županije. Na području cijele županije. Stalno se govori, znači, govorimo i o ovom represivnom dijelu, i o preventivnom dijelu. Pardon. Ovoga, što radite po pitanju preventive ovoga za takve stvari i pokazuje li to dobre rezultate? Pa naši policijski, znači umjesto uz ovaj osnovni dio, znači našeg stalnog boravka, nadzora, prometa i svega ostalog, bavimo se onim preventivnim djelatnostima. Naše preventivne djelatnosti prije svega očituju se u onom dijelu rada sa najmlađima. Mi uz ovaj boravak u zonama škola redovno ćemo posjećivati svaku osnovnu školu, naši policijski službenici će ući u svaki razred i održati zanimljivo edukativno predavanje svim tim đacima koji se prvi put susreću sa samostalnim sudjelovanjem u prometu. U tom dijelu, znači, iskorak radimo u suradnji sa udrugama, suradnji sa jedinicom lokalne samouprave, radimo niz projekata koji su također bazirani na samom sigurnosti u prometu na cestama, jasno tu prije svega i sa autoklubovima, sa autoškolama i svim ostalim, znači u različitim vidovima, pa do te mjere da održavamo predavanje u tvrtkama koje se bave prevozom, znači u cestovnom prometu, gdje im i njihovim vozačima, mada su to većinom profesionalci, ali održavamo i povremeno im skrećemo pažnju na one zabilježene trendove do kojih smo došli na osnovu naših statističkih podataka. Koliko, recimo, ovoga Karlovac i mali grad, odnosno na, recimo, jedan Zagreb, koliko se naši vozači voze na pamet? Pa možemo reći, znači, da se vozači unutar grada, pogotovo govorimo o domaćim ljudima, dosta voze na pamet. To vidimo i kod izmjene prometne signalizacije. Evo, u gradu Karlovcu svjesni smo, uređuje se, odnosno provode se na različitim mjestima, izvode se radovi, da tako kažemo, nismo i odnosno primorani smo na različitim dijelovima i raskrižima mijenjati prometnu signalizaciju. Nerijetko imate slučajeva da završe, pa toga jučer nije bilo. Mm-hmm. Nije bilo jučer. Postavljeni su prometni znakovi, zato molimo i apeliramo na vozače, sudjelujte u prometu na način da pratite situaciju u prometu ispred sebe, prilagodite brzinu kretanja uvjetima, jasno možemo očekivati i lošije uvjete obzirom na dolazak jesenskih dana, i posebno obratite pažnju u zonama škola gdje će biti dodatno smanjena brzina, dodatno ćemo nadzirati brzinu kretanja u tim zonama, sve u cilju cilj nam je, znači, da nam ni jedno dijete ne strada u prometu. Jasno, i ostali sudionici u prometu. Uh-huh. Ovoga, osim slučaja ovog nemilog koji se dogodio sa malim Markom na Turnju, je li bilo zabilježeno da je neko dijete stradalo u tom periodu, znači u 9. mjesecu? Nije bilo, znači nemamo, sva sreća, nemamo stradavanja djece. Imamo u kategorijama teško ozlijeđenih osoba 2 djece. To stradanja odnosno u svojstvu pješaka, radi se o teškim tjelesnim ozljedama i u 9 slučajeva djeca su zadobila lake tjelesne ozljede. Velim, u ovom najtežem dijelu nemamo i velim, u tom dijelu i statistika i sve ostalo se pospješuje. I ovaj brojka koju sam sad naveo je dosta velika, nastojat ćemo je i dalje raditi na tome da se dovede na nekakvu optimalnu brojku, a to je 0. Je li ima dovoljno ljudstva uopće da pokrije cijelo to,
cijelo to područje? Imamo. Policijska postaje prometne policije Karlovac, raspolaže sa dovoljnim brojem policijskih službenika koji će i dalje raditi, evo, napomenut, od ovog ljeta pojačeni smo i za brojku vježbenika, od 5 vježbenika koji će se sa vremenom uvesti u poslove prometne policije. Ono što nas veseli, znači ekipiramo se, radimo na razradi, na povećanju ovih preventivnih aktivnosti, što velim u tom, rado sudjelujemo u svim aktivnostima tom, i to nam je i glavni cilj, znači da se čuje za nas, odnosno da nas se vidi tu smo i u zonama škola i u preventivnim aktivnostima koje ćemo i u buduće provoditi. Zbog svega toga, odnosno zbog sve prisutnosti policije općenito u javnom životu, jel postoji, ne znam jel imate uopće taj podatak, jel postoji veći interes kod djece, ono, da bi htjeli jednog dana biti policajci i da bi se htjeli time baviti? Pa evo, mi smo prošle godine, znači, imali slučaj demonstracije u našem najprometnijem dijelu Radićeve ulice, odnosno pješački najprometnijem dijelu, gdje su upoznati sa načinom obrazovanja policijskih službenika na Policijskoj akademiji. Demonstrirane su im sve naša tehnika i sve ostalo kojim raspolaže, način, znači samog održavanja vježbe, sudjeluje naš demo tim u ovom demonstraciji borilačkih vještina i svega ostalo. Dakle, svaki rod policije je demonstriran na poseban način, što je po meni, evo, moje vlastitoj procjeni izazvalo dosta veliko zanimanje građana i same djece, jasno, u dobi srednjoškolskog obrazovanja. Kada u biti trebaju odabrati što i kako dalje. Što se tiče tih rodova, vi zapravo niste bili u ono baš u prometnoj policiji, nego ste bili krim, jel tako, ako se ne varam, dugi niz godina? Ja sam u biti cijeli svoj, da tako kažem, radni vijek proveo u domeni postaje prometne policije, odnosno u domeni prometa. I gdje sam sudjelo, jasno, postaje prometne policije, odnosno u domeni prometa je i onaj dio kaznenih dijela gdje i očevida samih cestovnih prometnih nesreća, gdje se susrećete i sa onim kaznenim dijelom i sa prekršajnim dijelom. Velim, u tom mogu, mislim, to možda mi pomaže u svemu tome što dugi niz godina praktički da sam upoznat sa svim tim. Pa onda imate i širu sliku. Ali evo recimo primjer. Znači, dogodi se prometna nesreća i jel znaju ljudi uglavnom što trebaju napraviti, osim nazvati 112 ili 194 ili 192. Znači, što im je prvo što trebaju napraviti? Pa to nerijetko u onim trenucima, da tako kažemo, te zbrke i oko samog događaja, nerijetko i zaboravljamo. Evo, važno je, napomenuo bi našim gledateljima i slušateljima, da ono što moramo napraviti, moramo poduzeti prve mjere zahvata, a to su kod prometne nesreće sa materijalnom štetom. Prva dužnost nam je, znači, ukoliko utvrdimo da nije došlo do stradavanja ili nas ili putnika u vozilu ili drugog sudionika prometne nesreće, moramo vozila na onaj način ukloniti sa prometnice i omogućiti sigurno odvijanje prometa. Ukoliko to nije moguće, jasno, prvo ćete nazvati, odnosno obavijestiti žurne službe, odnosno nas, policiju, kao prvu između ostalog, gdje ćemo mi doći i gdje će se pod našim rukovođenjem odraditi sve ostali dio. Skrećem pozornost da kod lakših prometnih nesreća postoji ona zakonski uvjet ispunjavanja Europskog izvješća o prometnoj nesreći, i praktički u slučajima kada nema, znači, nesuglasija oko same krivice izazivanja prometne nesreće, gdje sami sudionici u prometu mogu to riješiti i bez policije, taj slučaj. Međutim, onim težim prometnim slučajima, kada se radi o ozlijeđenim osobama, dužnosti prije svega odnosno pomoć osobama ozlijeđenim u prometnoj nesreći, sudionici u prometu mogu se udaljiti sa mjesta događaja jedino radi pružanja pomoći osobi koja je tjelesno ozlijeđena u prometnoj nesreći, eventualno njihovog prevoza do bolnice, i o tom, znači, događaju, toj prometnoj nesreći obavezno izvijestiti nadležnu policijsku postaju.
na kojem području se dogodila sama prometna nesreća. Jeste imali ovi koji su, znači, ono, kako se to kaže, hit and run ili ti, znači, ostavili mjesto prometne nesreće i onda tragate? Je li zabilježeno ove godine? Bilo, zabilježeno je i u lakšim ovim slučajima, evo sad smo nedavno imali i u težim slučajima gdje osoba zadobila teške tjelesne ozljede, imali smo napuštanje mjesta događaja, jasno provedenim kriminalističkim istraživanjem se došlo do počinitelja same prometne nesreće. To je ona poruka svima da prije svega osnovna poanta svega nam je život čovjeka. I to je neprocjenjivo i ono što i mi i sami sudionici u prometu moraju posebno obratiti pažnju. Ono što me isto zanima, evo prije nekoliko tjedana dogodila se i, barem u ovoj našoj okolici, strašna prometna nesreća na Slunjskim brdima koja... Ono, jedna poginula, jel tako, dvije teško ozlijeđene, gdje je šleper, ako se ne varam, prešao. U ostalom, koje su bile okolnosti te prometne nesreće? Pa evo, u tom prometne nesreći, nakon provedenog kriminalističkog istraživanja, možemo sa sigurnošću reći, znači da je vozač skupa vozila prilikom nepropisne brzine kretanja, izgubio nadzor nad uređajem za upravljanje vozilom i u tom gubljenog nadzora prešao na suprotnu prometnu traku gdje je nažalost došlo do kontakta sa osobnim automobilom i smrtnog stradavanja vozača, dok su vozač skupa vozila i putnik iz osobnog automobila zadobila teške tjelesne ozljede. Ono što nas posebno brine je utvrđena koncentracija alkohola kod ne samo vozača, zapravo u ovom slučaju nismo imali kod vozača osobnog automobila utvrđenu koncentraciju alkohola, u konkretnom slučaju imali smo kod vozača teretnog vozila. I poseban apel, netko ko se profesionalno bavi vožnjom, nedopustivo je i nezamislivo je da krene na put ako je pod utjecajem alkohola. Koje su ovoga, ajmo reći, malo ćemo šire otići od grada, ali koje su crne točke koje su u ovoj Karlovačkoj županiji? Pa što se tiče sami, ako ćemo gledati najteže prometne nesreće, mi ne bilježimo, znači, podatak da je na određenoj mikrolokaciji, odnosno nešto široj lokaciji, zabilježen veći broj smrtnog stradavanja. Uglavnom su to disperzirana i raspoređena mjesta odnosno po cijelom gradu, pa i da tako kažemo dvije prometne nesreće izvan grada Karlovca, gdje recimo bilježimo stradavanje pješaka na autocesti, ono što preventivno ne možete očekivati nikada, ali nažalost to se ove godine dogodilo, da nam je poginuo u predjelu odmorišta Draganić tifona, znači na autocesti A1 na ovoj dionici od Karlovca prema Zagrebu. Imali smo pješaka koji je pretrčao kolnik autoceste i jednostavno je došlo do naleta vozila na njega, jasno i smrtnog stradavanja u takvim slučaju, obzirom na brzinu kretanja vozila, neminovan je takav znači, rasplet događaja. Uh-huh. Velim, ne možemo govoriti o crnim točkama, da postoje takve crne točke, promptno bi se reagiralo i išlo u sanaciju. Bilo da se radi prometnu nesreću, znači trebamo sagledavati iz nekakve tri, odnosno osnovne tri i jednu poantu. Da li se radi o greški vozača, tu puno utječe i vozilo, tehnička ispravnost vozila, cesta kao bitan faktor u svemu tome i okolina koja djeluje na samo područje. Dakle, od svim tim okolnostima se o nekakvoj sanaciji takvih mjesta vodi računa. A kakvi smo što se tiče recimo kvalitete cesta, ali i na kraju krajeva i vozila koje jesu li ona tehnički ispravna, onako u prosjeku? U prosjeku, znači što se tiče dobne starosti, vozila koje su registrirane, znači bilježimo svake godine povećanje broja registriranih vozila i u domeni osobnih automobila i u domeni teretnih automobila, da tako kažemo i u domeni motocikla, mopeda, jasno. Što se tiče ove tehničke ispravnosti vozila, odnosno novije generacije, obzirom da u sve te tehničke uvjete koje postoje, sve su sigurnije u tom dijelu i pridonose. Međutim, isto tako taj osjećaj nekada vara. Daje nam osjećaj lažne sigurnosti u svemu tome. Nekada je sitnica na vozilu dovoljna da nas odvede na onaj, odnosno u onom najtežem smjeru i da tako kažemo, izazove neželjeni događaj. Možemo govoriti, znači, da se vozni park
definitivno popravlja sigurnost tih automobila, međutim još uvijek je prisutna određena brojka tehnički neispravnih vozila koji sudjeluju u prometu na cestama, jasno. Ono što ne utvrdimo prilikom nadzora prometom, tu su nam pomoći stanice za tehnički pregled gdje se izvrši stručna procjena, odnosno stručni pregled automobila i u ovom slučaju pozivamo i vozače da koriste onaj dio oblik preventivnih tehničkih pregleda na svom vozilu gdje imaju dane otvorenih vrata i sve ostalo, gdje iskoriste mogućnost za besplatan pregled svog vozila, velim, sve u cilju njihove sigurnosti i sigurnosti ostalih sudionika u prometu. Kad smo kod voznog parka, na kraju krajeva predviđeno je zakonom i ovim novim zakonom izmjenama i oduzimanje vozila. Pa kuca svim tim vozilima? Policija će iznaći mogućnosti, jasno, ne radi se to o brojci. Govorimo o oduzimanju mogućnosti, odnosno zakonskoj mogućnosti oduzimanja vozila za prekršitelji koje počine taj prekršaj, odnosno istovrsni prekršaj u recidivu. Dakle, ponavljači, da tako kažemo, prekršaja. Predviđena je mogućnost oduzimanja vozila, sredstva izvršenja prekršaja, u ovom slučaju vozila, uz jasno oduzimanje vozačke dozvole, ono što je, odnosno izricanje zaštitnih mjera, zabrane upravljanja motornim vozilom i sve ostalo. Policija se pobrinuti za smještaj, od tog dijela jasno provodit ćemo zakon dosljedno i nadam se da će takvi slučajeva biti jako malo. Jako malo, da. Ali evo još možda jedna poruka, na kraju smo emisije, da zaključimo jedan apel i vozačima i školarcima. Pa evo, s obzirom da se 17.9. na našem, odnosno u gradu Karlovcu održava ova edukativna priredba za najmlađe i da će naši policijski službenici boraviti tijekom mjeseca rujna pa i ostale mjesece, nećemo znači zanemariti zone škola. Poruka vozačima prije svega, poštujte brzinu kretanja u zonama škola, odnosno prilagodite brzinu kretanja uvjetima na cesti. Nemojte sjedati u vozila ako ste konzumirali alkoholna pića. Koristite pojas. Na pravilan način prevozite djecu od škole iz škole i jasno onaj ostali dio što puno puta zanemarujemo, nemojte koristiti na nepropisan način tehnička sredstva, pogotovo mobitele, jer to su 4 najosnovna uzroka prometnih nesreća. Hvala vam što ste bili gost i hvala evo što smo malo i prošetali po vašem sektoru da ljudi upoznaju i da znaju i čime se bavite, a i na kraju krajeva da poslušaju neke korisne savjete. Hvala vam. Hvala vama i pozdrav vašim slušateljima i gledateljima. Evo, dragi gledatelji, to bi bilo sve od nas za danas. Vidimo se idućeg tjedna u isto vrijeme. Doviđenja.